Ljudi u svakom kutku ove naše planete žele doznati nešto više o svojim prakorijenima. Povijest njihovog mjesta, prezimena, oduvijek i svugdje budi znatiželju. Zato je i župni ured Ban Brdo Lepenica odlučio u okviru Dana Svete Ane podsjetiti na postojanje knjige Lepenica kroz povijest. Lepenica je kroz povijest imala jednu svoju vrlo značajnu ulogu, ali o toj povijesti malo se zna, iako je ona jednim dijelom izučavana, ali može se reći u malo daljnoj prošlosti, jer 1963. godine izdana je jedna knjiga, zbornik naučnih radova, zaista dobrih radova, o Lepeničkoj kotlini i o Lepenici. I te knjige je nestalo skoro u rukama čitalaca, rijetko je možemo naći, Lepeničani također malo o njoj znaju i upravo mi želimo sada malo na temelju nje, a i na temelju drugih još saznanja upoznati one koji se budu željeli upoznati s time da Lepenica ima svoje znamenitosti i da ima svoju jednu lijepu prošlost. Predstavljanje knjige Lepenica kroz povijest ima za cilj, među ostalim, potaknuti župljane, ali i ostale stanovnike Lepeničke doline, da se još više zainteresiraju za minula desetljeća i stoljeća. A onda još nam je jedan itekako cilj da vidimo, da potaknemo neke koji će možda početi naučno istraživati sada dalje, a ne da se oslanjamo samo na prošlost. A možda ako bude moguće i da se napravi reprint ove knjige, koja bi dobro bilo da dođe u što više ruku. Hrvatsko kulturno društvo Napredak podružnica Kiseljak je bila suorganizator ovoga događaja. Zašto? Jednostavno pokrenuti interes za kulturu, za znanost, za obrazovanje i između ostalog došli smo do ove večeri predstaviti i stara neka štiva, potaknuti ljude na razmišljanje o svojoj prošlosti kako bi izgrađivali bolju budućnost. I poglavito mi je drago da će i naša tradicija likovna kolonija naći svoje mjesto u ovogodišnjim danima proslave Svete Ane i nadam se da će i ovdje postati to tradicijom okupljanja likovnih umjetnika. Knjiga Mile Jukića, Katolički rodovi Župa Kreševo, Ban Brdo Lepenica, Kiseljak i Deževice 1742. 1992. dobro se uklopila u ovu problematiku. O maticama Župe Ban Brdo govorio je autor. Nisu to samo upisi krštenih, vjenčanih i umrlih, usput bude i napomena koje kakvi, pa se zabilježi da je, ne znam, neko živi u konkubinatu, znači u braku koji nije crkveno ispravan. Da je to normalno, ali tad je to bio slučaj za crkvenu anatemu praktički, pa ne znam, i slučajeva recimo koji se dešavali ili ubojstvo, ranjavanja, svađe, tuče, sve je to obilježeno negdje onako s strane. Naravno, najvažniji su podaci koji govore o podrijetlu pojedinih rodova, odakle je ko doselio. Lepenica nije bila baš područje na kojem je živjelo puno katolika, oni su ovdje doseljavali. Uglavnom, tam krajem 18. i početkom i sredinom 19. stoljeća, tad je to bilo masovnije. Uglavnom, Imotska krajina, Dalmacija, Zapadna Hercegovina, znači ono klasično. Bilo je puno seljenja, ne samo u okviru sadašnje ove župe od sela do sela, nego po cijelom ovom prostoru, uključujući Sarajevsko polje, recimo Kreševo, Fonjsu, znači kiseljački kraj kompletan. Tako da je teško nekad, da kažemo, ono, ući utrag pojedinom rodu. Znalo se desiti da jedna obitelj ima 10 djece koju su dobili u 7 sela, recimo. I onda ih je, jedno selo je možda u ovoj župi, 3 u Kreševskoj, 2 u Sarajevskoj, 3 u Fonjskoj, znači teško je jednostavno neki kontinuitet ono pronaći u svemu tome. Zanimljiva je i situacija s prezimenima, koja su tek s uspostavom Austro-Ugarske vlasti dobila čvršću formu, a tek 1946. vlast je naredila da se prezimena moraju odvojiti od nadimaka. Jednostavno, to je zanimljiva građa, pa tko želi, nek se dodatno zainteresira.